Magistar Frederik Miller je čovjek koji se čitavog svog aktivnog dijela života bavi biblijskom teologijom, pastor je, profesor na Teološkom fakultetu i čovjek koji voli izučavati biblijske i ostale spise vezane uz Bibliju. Mislim da smo već to mogli vidjeti i po sinoćnjem predavanju koje je bilo zaista iscrpno i zaista na korist svima nama. I radujemo se stoga večerašnjem predavanju koje će nam on iznijeti. Također, rado se bavi glazbom, kantautorstvom, pjeva duhovnu glazbu i vjerujem da već sljedećeg vikenda imat ćemo prednost čuti i njega na ovome mjestu gdje će proslaviti Boga. Nadasve on je čovjek iskustva sa Bogom. Nažalost, kroz život je posljednje vrijeme prošao kroz teške trenutke, bolesti, prolazi još uvijek, ali toga nije obeshrabrilo i srušilo. Nadasve, to mu je dalo nova iskustva s Bogom i vjerujemo da sila Božeg duha o kojoj govori baš proizlazi iz tih iskustava. I zato evo i večeras predajemo njemu riječ i on će nas uvesti u njegovo drugo predavanje. Frederik, izvoli. Dobro večer svima, evo drago mi što se opet vidimo. Radujem se što ćemo se družiti na novi način. Ovo je još jedno predavanje u ovom ciklusu velikih biblijskih zadnjih. Možda, eto da kažem, ta riječ je o sebi jer dobio sam jednu sugestiju da možda bi nekog od vas zanimalo otprilike nešto od ovoga što smo čuli, odnosno što ste čuli, dakle vezano uz moju bolest. Ja sam prije, jedno tri godine sad već ima, dakle 2009. godine, dijagnosticiran je bio multipla mijelom. Dakle, to je jedan oblik raka koštane srži, imao sam do sada dvije autologne transplantacije, ali eto milošću Božjom sam tu. I ja se nadam da će to nekako ići na dobro. Pa eto, ako mi se sjetite u vašim volima, više nam bih jako zahvalan. To je što se toga tiče. U svakom slučaju, drago mi je na svakom danu koji nam dragi Bog daje da se možemo ovako zajedno družiti. I eto, večeras se isto nalazimo u svijetu biblijskih zagonetki. Mi smo sinoć proučavali u jednoj vrlo značajnoj temi koja je vezana bila uz možda najsenzacionalnije arheološko otkriće koje se dogodilo sredinom 20. stoljeća i nadam se da vas je to predavanje nekako zaintrigiralo, da sada malo dublje zaronimo u Bibliju i Sveto pismo. Dakle, večeras krećemo u taj tajanstveni svijet biblijskih proročanstava. To je jedna vrlo kontroverzna tema i ja bih preporučio da bismo doista stekli potpunu sliku onoga o čemu govori Biblija, o onome što je ispred nas ili što se dogodilo, dakle o vremenima, tim proročkim vremenima koja su opisana, dakle, u tim biblijskim proročanstvima. Ako doista želimo steći pravu sliku o onom o čemu govori Biblija, onda je jako važno pratiti sva predavanja u jednom kontinuitetu.
Bit će vrlo teško, kao što smo rekli prošli puta, pohvatati konce onome koji možda, ne znam, dođe ili odsluša možda ono zadnje predavanje, jer su biblijska proročanstva ulančana. Dakle, ona se međusobno nadopunju. Posebice ona koja se odnose na posljednje vrijeme. I eto, zato vas pozivam da budemo redoviti na ovim predavanjima i ja vjerujem da ćemo steći jedan dobar uvid u ono o čemu govori Biblija vezano za ovu temu. Pa eto, kao što to inače činimo, mi ćemo se pomoliti onako kratko da nam stvarno Boži Duh pomogne da možemo dobro razumjeti ovu temu. Ja vas samo pozivam da pognemo svoje glave i mi ćemo uputiti jednu zajedničku molitvu Bogu. Dragi Oče nebeski, evo, hvala ti na ovoj prilici da možemo opet biti ovdje zajedno i proučavati tvoju riječ i molimo te da nas svojim svetim duhom vodiš u tome. Budi sa svima nama ovdje i hvala ti. Hvala ti na tvojom vodstvu, na tvojoj zaštiti, na svemu u Isusovo ime. Amen. Proročanstvo iz Babilona. Hvala lijepa. Možda bi bilo dobro ovu temu početi tako što ćemo se podsjetiti nekih stvari. Kao što možete vidjeti, naslov ove naše večerašnje teme nosi, odnosno glasi, proročanstvo iz Babilona drugi dio. Sad, netko će možda postaviti pitanje, a kada je to bio prvi dio? Vi koji ste bili prošle godine na onom ciklusu predavanja najveće svjetske zagonetke, onda ćete se prisjetiti da smo mi već malo zagrebli tu temu biblijskih proročanstava, tako što smo govorili o jednom, možda, jednom od najsenzacionalnijih proročanstava koje se nalazi zapisano u Svetom pismu. Dakle, to je proročanstvo u knjizi proroka Daniela. Proročanstvo koje datira iz neke 604. godine prije Krista, po tim nekim kronologijama, može se centrirati ta godina. Radi se o jednom snu kojeg je sanjao babilonski kralj Nabukodonozor. To je san o jednom velikom kipu, sastavljenom od 4 različita metala. I sjećate se da je taj kip jednostavno bio srušen s jednim velikim kamenom koji je udario u njegova stopala. I on se cijeli taj kip rastao. I vi se sjećate što smo zapravo govorili, koje je značenje tog kipa. Dakle, on praktički označava cijelu, ajmo reći, povijest od vremena Daniela, odnosno tog babilonskog kralja Nabukodonozora, pa sve do kraja vremena. Dakle, praktički ovi metali u tom kipu predstavljaju različite imperije koje su se izmjenjivale jedna za drugom na svjetskoj političkoj sceni, a ovaj veliki kamen koji je udario u stopala tog kipa, predstavlja, dakle, Božje kraljevstvo koje će doći, po onome što Biblija kaže, i koje će označiti konac svjetske povijesti onako kako mi sada poznajemo. Dakle, dobro ono, nastupanje nečeg novog, a to je upravo to Božje kraljevstvo o kojem se govori i u Starom i u Novom Zavetu koje bi trebalo jednog dana doći. I mi danas zapravo nastavljamo sa tom vrlo tajanstvenom, vrlo zanimljivom knjigom, a to je knjiga proroka Daniela. Jeste li znali da postoji jedna drevna rabinska kletva upućena onima koji proučavaju ovu knjigu proroka Daniela, vjerovali li ne? Kletva ide otprilike ovako, kaže, neka se osuši kost na prstu ili na ruci onog koji lista stranice Danielove knjige i koji nastoji protumačiti kada će doći Mesija. Dakle, aluzija na ono proročanstvo koje se nalazi u Danielu 9. glavi, gdje se precizira kada će se pojaviti Mesija i što će se sa njime dogoditi. I neko bi postavio pitanje, pa kako je moguće da su jednostavno teolozi onog vremena dali takvu jednu kletvu, zbog čega? Na kraju krajeva, to je knjiga koja se nalazi u Svetom pismu i u Bibliji. Odgovor se nalazi u tome, upravo recimo to proročanstvo, koje nažalost nećemo imati sad prilike pokriti, možda u jednom od vaših narednih proučavanja ćete imati prilike ovako se pozabaviti tim vrlo interesantnim proročanstvom u Danielu 9. glavi. Dakle, to proročanstvo jednostavno demaskira
te teologe koji su odbacili Mesiju. Jer ono točno precizira kada će se pojaviti Mesija i kako će se sa njime postupiti. Dakle, da će taj Mesija biti pogubljen. I sva ta predskazanja su se ostvarila u životu Isusa Hrista. I upravo zato što to, tako na jedan jasan, vrlo jasan način, to proročanstvo govori Isusu Hristu, onda su se jednostavno teolozi, onog vremena, židovski teolozi, oni su bacili takvu kletu na onoga koji proučava tu knjigu proroka Daniela. I možda bi čak i mnogi današnji teolozi bacili kletvu na neke stvari koje ćemo mi isto tako proučavati. Mi ćemo se pozabaviti jednim od najinteresantnijih proročanstava u ovoj knjizi, u knjizi proroka Daniela. Radi se o proročanstvu u Danielu 7. glavi. To je zapravo jedno proročanstvo koje je jako, jako interesantno. Mi ćemo evo krenuti sa ovim, dakle sa čitanjem tog teksta, da prvo pročitamo o čemu se radi i onda ćemo nastojati to nekako rastumačiti. U Danielu 7. glavi, u prvom stihu, čitamo da se ovo o čemu ćemo sada proučavati dogodilo prve godine Baltazara, kralja Babilonskog. Inače, možda prije nego što idemo u iščitavanje tog cijelog teksta, da kažemo par riječi o ovom Baltazaru. Naime, znate, oni koji se ovako, koji čitaju Bibliju pod posebnim povećalom, dakle mislim na kritičare Biblije, dugo vremena su smatrali da je to zapravo jedan izmišljen lik, da Baltazar nikada nije postojao. Zašto? Zato što su recimo po svim tim nekim babilonskim kronikama, posljednji babilonski kralj zvao se Nabonid. Ovdje vidite recimo jedan reljef koji prikazuje Nabonida, kako se klanja Suncu, Mjesecu i Veneri. Inače, ovaj kamen se nalazi u Britanskom muzeju u Londonu. Dakle, po svim tim babilonskim izvještajima, Nabonid je bio posljednji babilonski kralj. Međutim, u Bibliji piše da je to bio Baltazar. I naravno, znanstvenici su onda, kad su uspoređivali te dvije stvari, onda su rekli, aha, Biblija je zapravo zbirka izmišljenih priča, o Baltazar nikada nije postojao i tako dalje. I to je trajalo sve negdje do konca 19. stoljeća. Onda se počelo nešto događati u svijetu antropologije. Naime, 1861. godine, tu u ovom području, dakle drevnog grada Ura, u južnoj Mezopotamiji, arheolozi su iskopavali jedan hram koji je posvećen Bogu Mjeseca i onda su tamo pronašli jednu glinenu pločicu koja je zapravo bila zapisana molitva Nabonida koji se molio za svog najstarijeg sina po imenu Belšar Usur. Ili na hrvatskom bi to mi pročitali kao Baltazar, jel? Belšazar ili Baltazar. I ti znanstvenici kad su to otkrili, to je bio neki Bog Stalbog, mislim. Kada je on to otkrio, on se onako malo počeo češati po glavi i rekao da nije to možda onaj Baltazar koji se spominje u Bibliji. I onda je rekao, ne. Biblija je izmišljena knjiga, to je zbirka izmišljenih priča, ne, to nije moguće. Vidite kako je ponekad jako problematično kad imate predrasude prema Bibliji, prema Svetom pismu, i često puta te predrasude itekako, nažalost, utječu na neke skolare, neke znanstvenike koji se bave proučavanjem određenih tema. I to je trajalo, ta predrasuda je trajala nekih punih 20 godina. A onda poslije, 1881. godine, otkrivena je ova glinena pločica, zapisana dinastijskim pismom, to je poznata Nabonidova kronika koja opisuje posljednje događaje u Babilonskom carstvu. I tu jasno piše da je Nabonid doista bio babilonski kralj koji je tada, ajmo reći, bio posljednji, ali on je vladao zajedno sa svojim sinom koji se zvao Belšazar ili Baltazar. Dakle, njih dvojica su zajedno vladali i čak znanstvenici koji su se bavili proučavanjem ove glinjene pločice, onda su rekli, dakle jedan od njih kaže, čini se da je on, dakle Baltazar, bio vrhovni zapovjednik vojske, vjerojatno je imao veći utjecaj u kraljevstvu od svog oca i zato je smatran kraljem. Dakle, evo vidite, i u ovom segmentu
jednostavno arheologija potvrdila vjerodostojnost Biblije. Dakle, vrlo je važno ne imati neke predrasude, nego jednostavno biti otvoren i čak možda i ako vam nešto u Bibliji kada čitate, kada proučavate, u tom trenutku nije jasno i onda možda smatrate da trenutno, recimo, zvanična nauka nije potvrdila možda određeni biblijski tekst, ali to ne znači da dokaza neće biti možda u nekom narednom periodu. Eto, toliko u vezi Baltazara. To je ovako jedna fusnota, ajmo tako reći. Idemo sada na ovo naše biblijsko proročanstvo, koje se nalazi zapisano u 7. glavi knjige proroka Daniela. Čitamo prvi redak u 7. glavi. Piše da se ovo događa prve godine Baltazara, kraja Babilonskoga. Dakle, po nekim kronologijama, neki skolari smješte tu godinu u negdje 550. prije Krista. Dakle, tada se otprilike dešava ovo o čemu čitamo. Kaže, usni Daniel san. Inače, vi koji znate i koji ste čitali Bibliju, onda znate da je Daniel bio taj jedan mladić koji je bio doveden u Babilon kao rob. Bio je doveden još kad imao svega 17 godina. Međutim, ovo sad se dešava barem nekih 50 godina nakon što je Daniel bio doveden u Babilon, što znači da je on sad već u određenim podmaklim godinama. I da vidimo što se sad tu događa. Prve godine Baltazara kralja Babilonskog usni Daniel san. Utvore mu se na postelji vrste glavom, sažeto zapisa što je usnio. Kazivaše ovako. Kaže, noću u viđenju pogleda kad evo, četiri vjetra nebeska uzdibaše veliko more. Četiri, kaže, goleme nemami iziđoše iz mora, svaka drukčija. Prva bijaše kao lav, a krila joj orlovska, dok je promatra, krila joj se iščupaše, diže se ona sa zemlje, uspravi na noge kao čovjek i bijaše joj dano srce čovječe. Kad eno druga nema, gle sasvim drukčija, kao medvjed, s jedne strane uspravljena, trije je rebra u raljama među zubima. I bijaše joj rečeno, ustani, nažderi se mesa. I gledak dalje, i evo, treća nema, kao leopard, na leđima joj četiri ptičija krila. Imaše četiri glave i dana joj je moć. Zatim u noćnim viđenjima pogleda kad eno četvrta nema, strahovita, užasna, izvanredno snažna. Kaže, imaše velike gvozdene zube, ona žderaše, mrljaše i što preostale, gazila je nogama. Razlikovala se od prijašnjih nemani i imaše 10 rogova. I sad, Daniel ide dalje, kaže, promatrah joj rogove i gle, među njima poraste jedan mali rog i pred tim se rogom iščupaše tri prijašnja roga. I gle na tom rogu oči, kao oči čovječi i usta koja govoraju velike hule. I dalje, čitam u 9. stihu, kaže, gledao sam, prijestio sad od jedan dana, ono diže pogled, gledaju do sad te zvijeri u toj vizi, i sad on podiže pogled prema nebu i kaže, prijestolja vijeku postavljena, prada mi sjede, odjelo mu bijelo, poput snijega, vlasi na glavi kao čista luna, njegovo prijestolje kao plamenovi ognjeni i točkovi kao žarki ognjeni. Rijeka ognjena tekla, izvirala ispred njega, tisuću tisuća služak u njemu, milijarde stajah u pred njim. Sud sjede, knjige se otvoriše. Ja gledah tada, zbog buke velikih hula što ih govoraše rog, i dok gledah, neman bi ubijena, njezino tijelo raskomadano i predano ovu. Sad opet Daniel onako podiže pogled prema nebu i onda čitamo dalje u 13. stihu. Gledah u noćnim viđenjima i gle, na oblacima nebeskim dolazi kao sin čovječi. On se približi pradavnome i dovedu ga k njemu. Njemu bi predana vlast, čast i kraljestvo da mu služe svi narodi, plemena i jezici. Vlast njegova, vlast je vječna i nikada neće proći, kraljestvo njegovo
neće propasti. Mi koji proučavamo Bibliju, nama je čak i ovaj posljednji dio proročanstva nekako jasan. Dakle, ovdje se očito misli na ono o čemu je Isus govorio u evanđeljima. Sjećate se, on je jako puno govorio o svom drugom dolasku. Inače, evanđelja govore o tome da će Isus ponovno doći. To neće biti kao prvi put. Dakle, sjećate se, evanđelje opisao da je on došao u betlehemskim jaslicama, onako kao malo dijete. Međutim, drugi puta kada bude došao, on će doći kao kralj nad kraljevima, tada će se nebesa otvoriti, tada će on doći u svoj sili i slavi. To je ono o čemu govori Biblija i Sveto pismo. I praktički kada je Isus zapravo opisivao taj svoj drugi dolazak, on se često nadovezivao upravo na ovo o čemu piše u knjizi proroka Danijela. On je jako volio citirati Danijela. Kad čitate recimo u evanđeljima, onda ćete se uvjeriti u to. Dakle, taj dio proročanstva nam je jasan. Međutim, što je sa ovim zvijerima? Što one predstavljaju? Zvijeri koje izlaze iz nekih uzburkanih voda, što bi to moglo značiti? Dakle, proročanstvo kaže da prije tog slavnog događaja, prije kraja naše povijesti, prije nego što stvarno Isus ponovno bude došao, nešto će se tu događati, jel' tako? Pojavljivat će se neke zvijeri, ajmo ih tako nazvati. O čemu se tu radi? Što one predstavljaju? I još ono što je možda najviše interesiralo Danijela, što zapravo znači ovaj mali rok kojeg on nekako najviše opisuje u cijelom tom proročanstvu? Koje je njegovo značenje? Da bi odgovorili na to pitanje, mi moramo se upoznati sa biblijskim proročkim simbolima. Dakle, vrlo je pogrešno recimo tumačiti recimo, ne znam, neke stvari iz Biblije sa možda nekim drugim stvarima koje čitamo možda iz neke grčke mitologije. Obično, ako želimo proučavati i imati pravu spoznaju onoga o čemu Biblija govori, onda je vrlo važno imati onaj princip da Biblija tumači samu sebe. Dakle, u samoj Bibliji se nalaze određeni ključ za razumijevanje ovih simbola koje smo vidjeli u ovom proročanstvu. Naime, kad govorimo o moru, sjećate se, ove zvijeri su izašle iz mora, uzburkanog mora. Kad čitate recimo Otkrivenje, 17. glavu, 15. stih, mi sad nemamo vremena recimo sve stihove prikazivati ovdje, ali u Otkrivenju, 17. glavi, apostol Ivan kao da se našao u sličnoj situaciji. On je isto tako imao jednu viziju i onda je vidio isto kao jednu zvijer koja izlazi iz nekih uzburkanih voda i onda odjedanput prilazi mu anđeo koji mu kaže zapravo što znači te vode. I tamo piše more, te vode, kaže, koje si vidio, predstavljaju narode, plemena i jezike. Dakle, to predstavlja mnoštvo naroda. U Otkrivenju 17. glavi 15. stihu možete to čitati. Također taj vjetar, kaže, četiri vjetra nebeska su uzburkala to more. Inače, kad čitate, recimo, u Jeremiji 49. glavi, također se spominju četiri vjetra nebeska. Tamo Bog progovara, onda kaže, četiri vjetra nebeska šaljem na Elam, na Elance. Elance su bili jedan vrlo ratoboran narod koji je tada postojao u to vrijeme u 6. stoljeću prije Krista. Dakle, taj vjetar označava politička previranja, ratove, sukobe. I sad već imamo otprilike svijest što bi ove zvijeri mogle predstavljati. Dakle, to je nešto, to su neke određene sile koje nastaju iz tih političkih previranja, iz nekog jednog turbulentnog vremena u koje zapadaju mnoštva, dakle, naroda, tih plemena, jezika koje postoje na tom području. U Danijelu 7. glavi 15. stihu nalazimo još jedan ključ u razumijevanju zapravo identiteta tih zvijeri. Tamo piše, kaže, meni Danijelu, smete se zbog toga sav duh, viđenja mi se vrzaše glavom, svega me prestraviše, dakle on se onako prestrašio svega onoga što je vidio. I onda kaže, pristupih jednom od onih koji staje u ondje i zamoli kada mi rekne istinu o svemu tome. I on mi odgovori i kaza mi značenje. I onda čitamo, ove četiri goleme nema. Kaže, jesu četiri kralja koji će se dići na zemlji. Naravno,
Pod time, ovaj anđel, dakle, to biće koje je rastumačilo Danielu identitet ovih zvijeri, on ne misli na četiri fizička, dakle, doslovna kralja, fizičke osobe. On misli na četiri kraljestva, a to možemo vidjeti u 23. stihu 7. glave. Baš kada konkretno govori o četvrtoj zvijeri, onda kaže četvrta nema, bit će četvrto kraljestvo na zemlji. Dakle, kad se kaže biti četiri kralja, misli se na četiri kraljestva, četiri imperije, političke sile, koje će u jednom trenutku, dakle, se izmjenjivati na svjetskoj političkoj sceni. Četiri kraljestva. I sad, ta brojka četiri nas već na nešto podsjeća. Dakle, mi koji smo bili na onom predavanju, u drugoj glavi knjige proroka Daniela, sjećate se tog sna kojeg smo spomenuli u uvodu, dakle, taj jedan veliki kij koji je bio sastavljen od četiri različita metala. I ovdje imate brojku četiri. Da li se možda radi o različitim simbolima koji predstavljaju jedno te isto? Ako je to tako, onda zapravo mi tu vidimo jednu vrlo interesantnu stvar. Mi vidimo kako zapravo Bog se otkriva različitim ljudima na različite načine. Recimo, Bog je svjetsku povijest jednom neznabožačkom kralju, a to je bio Nabukodonozor, prikazao u liku jednog kipa, jednog idola. Dakle, te svjetske imperije koje će se izmjenjivati na svjetskoj političkoj sceni, on je prikazio u liku idola. Zašto? Zato što je to bilo njemu razumljivo. U ono vrijeme, recimo, te države, kao što recimo danas države imaju, svaka ima svoju zastavu, tako je zapravo svaka država, svaka ta sila, svako kraljestvo imalo jednog svog boga, idola. I često puta su ga, baš poput zastave, nosili u svojim ratovima. Međutim, dakle, na taj način se Bog pokazao ovom poganskom kralju i pokazao svjetsku povijest. Međutim, Daniel je bio Židov i on vidi tu svjetsku povijest na jedan drugčiji način. Njemu je Bog to prikazao, dakle, te svjetske imperije u obliku grabežljivih zvijeri koje se bore za teritorij. Tako da je to ovako jedna zanimljivost, kako se Bog nekako otkriva na različite načine različitim ljudima. To su mnogi komentatori primijetili koji proučavaju ovu knjigu proroka Daniela. I u tom smislu, sad već imamo ključ, dakle, vidimo zapravo da su to imperije koje će nastati kroz velika politička prebiranja, kroz velike ratove, izmjenjivat će se, a prva u tom nizu od tih imperija bio je svakako Babilon. Dakle, ovaj krilati lav prikazuje, odnosno predstavlja Babilon. Kako to možemo znati? Pa evo lijepo, recimo kad odete u Berlin, možda je netko od vas bio u muzeju Pergamon u Berlinu, imali smo prilike tako prije nekoliko godina posjetiti taj sam veliki muzej. I tamo možete naći rekonstrukciju, dakle, tih vrata Božice Ištar, koji je ta vrata kralj Nabukodonozor napravio negdje 575. godine prije Krista. Inače, ona su vodila u tu takozvanu procesijsku ulicu. To je bila glavna ulica u Babilonu, gdje su se odvijale sve neke važne manifestacije, događaji. Prekrasna vrata. Dakle, kad uđete recimo unutra, u ovaj kao tunel, da kažemo, onda ćete tamo vidjeti s desne i lijeve strane isto, dakle, rekonstrukciju te ulice, ali isto tako popločana rekonstrukcija, baš kao što su i sama vrata, sa tim prekrasnim poludragim kamenom, lapis lazulijem, on je onako plavičast. I onda kad gledate malo te šare, onda vidite da su, kažem, s lijeve i s desne strane, dakle, postoje ti simboli nacrtani, lava sa spuštenim krilima. Dakle, lav sa krilima bio je zapravo simbol Babilona, Babilonskog carstva. I zato Bog ovom, dakle, zato Bog Danielu pokazuje Babilon kroz ovo zvijer. Čak i u drugom dijelu Biblije, u, recimo, Jeremiju 4. glavi 7. stihu, imate isto tako simboliku. Dakle, Babilon se naziva lavom. Evo, čitamo taj stih, kaže, lav se podiže iz čestera svoga,
zatvornik naroda izađe iz svog mjesta. I onda kad čitate cijelo to poglavlje, onda zapravo shvaćate da se radi o Babilonu. Dakle, taj krilatila ponosa, on je simbolizirao Babilon u naponu snage, dakle u vrijeme babilonskog kralja Nabukodonozora. Nabukodonozor je bio najveći babilonski kralj. U njegovo vrijeme, kao što možete vidjeti, Babilon je obuhvaćao cijelo ovo područje, takozvano plodno polumjeseca, dakle područje Mezopotamije. Evo, i Bliski istok, dakle odnosno ovaj dio Izraela, to je sve bilo babilonsko carstvo, moćno veliko carstvo. Međutim, proročanstvo kaže da će se s ovim carstvom nešto dogoditi. Čitamo ovaj četvrti stih, kaže, dok je promatra ovu zvijer Daniel, krila joj se iščupaše, diže se ona sa zemlje i uspravi na noge kao čovjek i bijaše joj dano srce čovječe. Što bi zapravo značilo ove riječi? Koja je razlika između čovjeka i lava? Ko je jači? Lav je jači. Lav je simbol snage, sile, grabežljivosti. A čovjek je slab u odnosu na lava, itekako. To znači da zapravo proročanstvo kaže da će se već sa tim babilonskim kraljevstvom nešto početi događati. Ono će jako, jako oslabiti. Ono će biti snažno, u naponu svoje snage, ali malo po malo, tu će se početi nešto događati. Jednostavno, ta sila, baš kao što je taj lav imao silu koju je izgubio, tako ta sila, to babilonskog imperija će jednostavno nestati. I stvarno se to dogodilo, naime, nakon Nabukodonozora, povjesničari koji se bave proučavanjem tih političkih događaja koji su se događali, naravno, u imperiji, kažu nam da je nakon Nabukodonozora došlo do cijelog niza jednih slabih vladara. Recimo, Nabukodonozora je naslijedio njegov sin, Amenmarduk, ali on je trajao svega 2 godine. Ubio ga je njegov šogun, Neriglisa, dakle Nabukodonozorov zet. A ni on nije puno trajao, možda svega 4 godine. U to vrijeme on je nešto tako gradio, ali eto, ne više od 4 godine. I nakon njega došao njegov sin, Labaši Marduk, koji je trajao još manje, 9 mjeseci. I nakon 9 mjeseci ponovno se dogodila pobuna, onda je došao Nabonid, dakle drugi, najomiljeniji Nabukodonozorov zet, koji je vladao zajedno sa svojim sinom Baltazarom ili Belšazarom, i njih dvojica su zajedno vladali. I onda, recimo, kad čitate u knjizi proroka Daniela, baš se spominje Baltazar i posljednji trenuci Babilonskog imperija. Kako je to Babilonsko carstvo, kako je taj veliki grad Babilon pao u jednoj noći? To piše u knjizi proroka Daniela. Piše da je taj kralj Baltazar bio toliko ohol, toliko siguran u sebe, da je čak znajući da je te večeri medoperzijska vojska opkolila grad, on je bio toliko siguran u sebe da je priredio gospodu. I čak povjesničari nam kažu da su Babilonci bili toliko oholi, da su oni bili toliko uvjereni u to da Babilon nikada neće pasti, da su onda bacali hranu medoperzijskim vojnicima, dakle medicima i pezijancima, i onda su im govorili onako preko zidina, evo, uzmite vi, mi imamo od toga dovoljno. Međutim, što se tada dogodilo kada čitate taj biblijski tekst? U toj večeri jedna ruka je počela ispisivati na zidu i ispisala je 4 riječi. Mene, mene, tekel, parsim. To su 4 riječi koje znači ono doslovno brojati, brojati, izvagati i podijeliti. To su bile riječi osude kojim je Bog želio navijestiti ovom oholom kralju da je njegovo kraljevstvo izmjereno i on sam je bio izmjeren na ta mjerila Božje pravednosti, on se našao ovakvim. Dakle, drugim riječima, osuđen je i njegovo kraljevstvo će biti razdijeljeno. I to se dogodilo, naime, grčki povjesničar Herodot nam kaže kako su zapravo Medici i Perzijanci ušli u Babilon, da je Kir, dakle taj perzijski vojskovođa, on je skrenuo tok rijeke Eufrat,
koja je proticala kroz sam grad Babilon i onda je ušao kroz suho korito. I tako je praktički jednostavno medoperzijska vojska ušla u grad i moćno carstvo je palo u jednoj večeri. Tako da, kao što možemo vidjeti, ovaj krilati lav trajao je svega do negdje 539. godine prije Krista i to se može usporediti sa ovim kipom kojeg je sanjao Nabukodonozor, dakle i ovaj kip također, odnosno zlatna glava tog kipa, predstavljala je također to Babilonsko carstvo. Ovaj medvjed koji ima tri rebra korespondira ovim prsima od srebra i naravno to predstavlja Medoperzijanci, dakle Medoperzijsko carstvo koje je nastupilo onda na svjetskoj političkoj sceni. E sad možda bi netko mogao postaviti pitanje zašto je Bog baš Danijelu pokazao Medoperzijance ovako u obliku jednog medvjeda koji je bio prilično čudan. Dakle, nekako kao da je bio nakrivljen na jednoj strani, kao da mu jedna strana bila razvijenija od druge i imao je tri rebra u zubima. Što zapravo to znači? Neki kažu, upravo zato što su Medici i Perzijanci dolazili iz tih brdovitih krajeva i zato što su, čak i neki povjesničari kažu, bili su jako rutali, ono, ko medvjedi. Pa možda je na taj način ono Bog htio pokazati ovako Danijelu, između ostalog, to carstvo, tako u obliku jednog medvjeda, ali ovaj medvjed, kao što možete vidjeti, on je malo kao nekako nezgrapan. Dakle, na jednoj strani je bio razvijeni u odnosu recimo na drugu. Kaže, s jedne strane je on uspravljen, ta zvijer, taj medvjed. Tri je rebra u raljama među zubima. Komentatori smatraju da je to upravo zbog toga što, kao što znate, recimo Medoperzijski imperij, to je bila koalicija dvaju naroda. Tu su bili Medici i Perzijanci. I u početku su oni međusobno bili ravnopravni. Međutim, kada je Kir, Perzijski kralj, zasjeo na prijestolje, onda su jednostavno Perzijanci preuzeli primat u tom kraljestvu, a ovdje vidite recimo na ovoj slici Medice i Perzijance zajedno, dakle Medici su ovi na ovom reljefu koji su prikazani ovako sa ovom okruglom kapom, a Perzijanci ovako sa ovom ravnom kapom. Dakle, to je bila koalicija dvaju naroda. I onda kada je Kir, koji je bio sam Perzijanac, kada je on došao na vlast, onda su jednostavno Perzijanci prevagnuli. I onda su oni vodili glavnu riječ u cijelom imperiju. Tako da zapravo ovaj nakrivljeni medvjed, dakle, ta jača strana simbolizira Perzijance, a ova slabija onda Medice. Ali što zapravo znači ova tri rebra? Opet komentatori kažu da se po svemu sudeći radi o tri najveća osvajanja, dakle, Medijaca i Perzijana, odnosno Medoperzijskog carstva. Prvo je svakako Lidijsko kraljevstvo. Vjerojatno ste čuli za kralja Kresa. Znate, još i dan danas se kaže da je neko bogat kao Kres. Lidija je bila stvarno jedno moćno carstvo koje je zauzimalo područje recimo današnje Turske i taj kralj koji je bio glavni u tom kraljevstvu, dakle on je bio Kres, ovo je jedna srednjovjekovna slika koja ga prikazuje. Doduše, ne treba se nekako obazirati na nepovijesne detalje, ovo inače, kao što možete vidjeti, recimo ovaj kralj Kres je tu prikazan kao neko ko nosi srednjovjekovnu odjeću. Ono, to je u skladu sa vremenom kada je taj slikar živio. Ali inače, on je imao drugčiju odjeću, međutim, taj kralj je doista bio bogat, kao što je slikar želio tu prikazati. Inače, Lidici su prvi počeli kovati novac. Još dan danas, recimo, u muzejima postoje određene kovanice, zlatnici, iskovani upravo u vrijeme ovog kralja. Dakle, kralj je Kres bio jako, jako bogat i čak kaže na neki povijesni zapisi da se on nekako dvoumio da li da krene u rat sa Medoperzijom ili ne, i onda je došao u poznato proročište u Delfima, pa je razgovarao sa jednom od tih proročica i naravno tamo u to vrijeme, evo ovo je inače današnja slika Delfa, tog pupka svijeta kako su ga tada nazivali, i tamo je proročica rekla da ako on bude krenuo u rat, dakle ako Kres bude krenuo u rat protiv Medoperzijskog carstva, da će jedno moćno carstvo pasti.
I Kraj se naravno poradovao, aha, dakle, Venecijanci će izgubiti, međutim, ispalo je da je njegovo kraljestvo bilo uništeno i bilo osvojeno od strane ova dva naroda. Tako da je onda i Kres bio zarobljen i baš kao što ovaj čup iz 5. stoljeća prije Krista, mislim da se nalazi u muzeju u Louvre, prikazuje, Kres je bio ovdje stavljen na lomaču i onda, naravno, popaljena je bila vatra. Ne znaju povjesničari što se zapravo sa njim dogovorilo, postoje različiti izvori, da li on preživio tu lomaču ili je, ili nije, po svemu sudeći nije, ali jednostavno, nakon njegove smrti, palo je jedno moćno carstvo, to je bila Lidija, tako da je to prvo rebro u zubima ovog Medvjeda. Druga dva su svakako osvajanje Babilona i 525. prije Krista pada Egipat. Ali idemo dalje s ovim proročanstvom. Kaže, gledak dalje i evo, treća neman kao leopard, na leđima joj 4 ptičja krila i imaše 4 glave, i dana joj je moć. Već sad na osnovu nekih ključeva koje imamo, znajući da je tumačenje ovog kipa, možemo shvatiti što zapravo ili koji imperij, svjetski imperij, predstavlja ovaj četvoroglavi ris. Naravno, radi se o Grčkoj u vrijeme Aleksandra Velikog. Aleksandar Veliki je stvarno jedan veliki vojskovođa. On je imao odrastao u jednim spartanskim uvjetima, dakle, vrlo je rigorozno treniran još od djetinjstva. Postoji jedna predaja koja kaže da je njegova majka Olimpija neposredno prije prve bračne noći sanjala kako je jedan grom, jedna munja jednostavno ušao njezinu utrobu. I onda je tu ona vidjela znak da će njezin sin biti netko poseban. I doista, Aleksandar je bio poseban. Sa 10 godina, kaže nam njegov povjesničar, dakle njegov biograf Plutarh, kaže nam da je on sa 10 godina ukrotio divlje konje. I njegov otac Filip, kad je to vidio, on je rekao, sine, ovo kraljevstvo makedonsko je premalo za tebe, nadam se da ćeš naći jedno koje će ti odgovarati. I doista se to dogodilo, dakle on je u svega možda tako 12 godina uspio osvojiti jedno područje koje je otprilike 3 milijuna i 200.000 kvadratnih kilometara. Dakle, od Grčke današnje pa sve do granica Indije. Došao je sve do dalekog istoka. I on bi išao i dalje, jer su njegovi vojnici se pobunili i onda su rekli dosta nam je. Mi smo vidjeli godinama svoje žene, svoju djecu, ono, vraćamo se natrag. I tako su se vratili. I zapravo ta zvijer koja je ovdje prikazana sa 4 krila, to znači jedna velika brzina, ova zvijer će jednostavno se jako brzo razviti. I to se stvarno dogodilo sa imperijom Aleksandra Velikog. U vrlo kratko vrijeme on je uspio zauzeti jedno vrlo veliko područje. Ali što zapravo znači ove 4 glave? Kaže, to su 4 kraljestva, piše u proročanstvu, što će izići iz njegova naroda, ali neće imati njegovu moć. Što se dogodilo kada je Aleksandar Veliki umro? Uspio samo da kažemo jednom ironijom sudbine. On je umro u istoj palači u kojoj je živio kralj Nabukodonozor. Dakle, on je umro u Babilonu, 323. godine prije Krista. I on je želio da upravo Babilon bude glavni grad njegovog imperija, ali eto, nije uspio ostvariti svoj naum. A poslije njega se nešto počelo događati, dakle njegovi generali su jednostavno pokušali zauzeti jedan dio svog teritorija na kojem su bili situirani, na kojem se nalazila njihova vojska, tako da su se oni međusobno sukobljavali u borbi za vlast. I kaže nam jedan povjesničar, svaki je, kaže, oštrio mač protiv drugoga i kraljestvo je propalo u nizu sukoba. I onda u toj borbi, ta borba međusobno je trajala možda nekih, ajmo reći, prvi dio borbe traja nekih 20 godina. I ovdje imate, recimo, 301. godine prije Krista ovakvu političku situaciju. Dakle, da je cijelo to kraljestvo bilo podijeljeno, gle slučaj, nije slučaj, na 4 dijela.
Jedan dio pripao je generalu Ptolomeju, dakle ovaj dio recimo plavi, koji je obuhvaćao tadašnji Egipat. Onda ovaj žuti dio isto tako je prisvojio jedan od tih Aleksandrovih generala, Seleuk. Također ovaj smeđi, narančasti dio Lizima, i ovaj zeleni bio Ksander. Dakle, to su ta četiri generala, četiri glave koje su prikazane u ovom proročanju, dakle ova zvijer koja je prikazana sa četiri glave. Jedno tijelo i četiri glave. I to ne može funkcionirati zajedno. I baš je tako to prikazano u proročanstvu, što će se dogoditi sa ovim imperijom. Dakle, on je praktički bio razdijeljen. I onda kasnije su te borbe nastavljene. Onda se ovo veliko Seleukovo kraljevstvo konsolidiralo, dakle u tim narednim stoljećima. Na jugu je također, to su bili Ptolomejevićevi, Ptolomejevići, ovi su bili Seleukovići, oni su međusobno ratovali. I tako je to bilo ono do neke 168. godine prije Krista. I tada se dogodila ključna bitka. Dakle, u toj jednoj bitci nestalo je to helenističko kraljevstvo. To je bila bitka kod Pidne. Tu je moćna makedonska vojska, koja je brojala negdje oko 44.000 vojnika, se susrela sa rimskom vojskom koja je bila slabija. Oni su imali svega nekih možda 29.000, ali pod vodstvom Lucije Emilija Paula, dakle jednog rimskog vojskovođa koji je bio vrlo iskusan, Rimljani su pobijedili. I tada na svjetsku političku scenu nastupa nova velesila, novi imperij koji je nadomjestio ovaj stari, a to je naravno Rim. Da vidimo što piše za za ovo carstvo. Četvrta nema. Kaže, bit će četvrto kraljevstvo na zemlji različito od svih kraljevstava. Po čemu? Po surovosti. Kaže, progutat će svu zemlju, zgaziti je i smrviti. Nitko nije bio, usporedbi recimo sa drugim kraljevstvima, niko nije bio, malo tko je bio tako surov kao što su to bili Rimljani. Rimljani su stvarno satirali se pred sobom. Za razliku recimo od Medoperijskog carstva, ili možda od Babilonskog ili od Grčkog, koji su se zadovoljavali samo da asimiliraju, da jednostavno čak i zadrže lokalne vladare, gospodaršce, na svojim pozicijama, zadovoljili bi se samo da im se plaća danak, ali Rimljani nisu bili takvi. Rimljani su znali satirati, oni su jednostavno smatrali da to je bilo u etosu njihovog postojanja, da vode rat protiv barbara i da šire na taj način civilizaciju. I to su vrlo efektivno činili. Postoje povijesni zapisi koji nam kažu da su u ratu protiv Korinta, to je bio grad država, da su jednostavno Korint sravnili sa zemljom. Oni su bili stvarno vrlo surovi. Rim, 168. prije Krista, do negdje 476. to je službena godina pada Zapadnog rimskog carstva, kada je svrgnut posljednji rimski car Romulus. Međutim, ono što nas zanima sad, a to je ovaj mali rok. Kaže, a 10 rogova od ovoga kraljestva nastaće 10 kralja. Dakle, prije toga, prije nego što idemo na ovaj mali rok, 10 rogova, 10 kralja. Inače, o čemu se ovdje radi? Ova brojka 10 također nas podsjeća na ono o čemu smo već čitali u Danielu drugoj glavi. Dakle, tu imate praktički 10 prstiju koji su nekako bili neka čuda mješavina gline i metala i željeza. I ovdje imate 10 rogova. Dakle, opet, različiti simboli koji predstavljaju isto. Nakon pada Zapadnog rimskog carstva, vi znate da su različita ta germanska plemena jednostavno raspodijelila između sebe to Zapadno rimsko carstvo, kao što nam to piše u ovom povijesnom izvještaju, kaže upadi Germana u 4. i 5. stoljeću, preplavili su carstvo, i stvarno tu je bilo oko desetak tih vodećih naroda koji su razdijelili taj rimski imperij između sebe. Najznačajniji udari na Rim koji su zabilježeni, to je bilo 410. godine Alarik, dakle taj vojskovođa germanski, 455. godine Vandal Genzerik,
koji je razorio Rim i naravno 476. godine kada je zapravo taj germanski vojskovođa Odoakar svrgnuo tog posljednjeg rimskog kralja Romula Augusta. I tako su zapravo taj teritorij jednostavno raspodijelili između sebe ti barbari, dakle ta barbarska plemena koji predstavljaju preteče, dakle oni su preci današnjih europskih naroda. Jel? I sad što se tu događa na glavi ove zvijeri? Čitamo dalje. Promatrah je rogove i gled, među njima poraste jedan mali rog i pred tim se rogom iščupaše tri prijašnje roga. I gleda tome rog oči kao oči čovječ i usta koja govoraku velike hule. Očito da je Daniel nekako najviše bio zainteresiran za djelovanje ovog malog roga. Kaže, gledao sam kako ovaj rog ratuje protiv svetaca te ih nadvladava. I onda kada je pitao za značenje, njega je ono najviše zainteresiralo upravo to što je vidio. I onda taj anđeo koji se tu ukazao, Danielu tumači, kaže, 10 rogova od ovog kraljestva nastat će 10 kraljeva. I stvarno je bilo tako, prilike, tu imamo desetak tih nekih kraljestava koje nastaju nakon raspada Zapadnog rimskog carstva. I onda kaže, a iza njih će se podići jedan drugi, različit od onih prvih, i on će oboriti tri kralja. On će huliti na svevišnjega, zatirati svece svevišnjega, pomišljat će da promijeni blagdane i zakon. I svetci će biti predani u njegove ruke na jedno vrijeme i dva vremena i polovinu vremena. Tko je ovaj mali rok? Što zapravo on predstavlja? Možda bi bilo dobro prvo uočiti njegove karakteristike koje nam navodi Biblija. Ovdje piše da on izrasta iz četvrte nemani. Dakle, drugim riječima doći će do nekog kontinuiteta vlasti, dakle, kao na neki način da će on izrasti iz okrilja rimskog imperija. Baš kao što je to prikazano u ovom proročanstvu, da ovaj rog izrasta iz glave ove zvijeri. Također, on će nastati između 10 rogova. Dakle, on će se pojaviti u okrilju tih barbarskih plemena koja su raspodijelila zapadno rimsko carstvo. On se ne može, recimo, pojaviti tamo negdje u Kini, primjerice. Ne, on će se pojaviti na europskom kontinentu. Nigdje drugi, kažem proročanski. Kaže, nakon 10 rogova. Dakle, on ne može doći prije. Imate, recimo, kada čitate neke biblijske komentare, i onda imate jedno tumačenje koje kaže da je ovaj mali rog zapravo bio Antioh Epifan. Antioh Epifan je bio jedan helenistički monarh koji je živio u drugom stoljeću prije Krista i koji je djelovao, sjećate se, u tom sjevernom carstvu Seleukovića, i onda je on jako tlačio židovski narod i tako neki onda kao teolozi smatruju da je možda bio on. Međutim, proročanstvo je jasno. Ja mislim da smo se svi mogli u to uvjeriti. Dakle, proročanstvo kaže da će se ovaj mali rog ili sila malog roga javiti, kaže, nakon 10 rogova. Dakle, drugim riječima, kada dođe do podjele Zapadnog rimskog carstva, tada će se početi nešto događati. Ne prije. Antioh Epifan je živio u drugom stoljeću prije Krista. Dakle, čak prije nego što je Rim dobio na svoje snazi. Ali ovo proročanstvo kaže da će se sila malog roga pojaviti nakon raspada Zapadnog rimskog carstva. Idemo dalje. Kaže, bit će različito drugih rogova. Dakle, to jasno piše u 24. stihu. Iza njih, dakle, iza tih careva, iza njih će se podići jedan drugi, različito od onih prvih. Dakle, on će se pojaviti na europskom kontinentu. I što će on raditi? On će biti veći od drugih rogova. Dakle, njegova moć će porasti. Malo po malo, baš kao što ovaj rog raste u ovom proročanstvu, tako će i ta sila postupno stjecati sve veću i veću moć. I kaže, on će iskorijeniti tri kraljestva, kaže proročanstvo.
On će, kaže, huliti na svevišnjega. On će zatirati čak svece svevišnjega, dakle Božji narod. On će pomišljati promijeniti vremena i zakona. U drugom biblijskom prijevodu piše blagdana i zakona. I on će vladati, ovako ovo je vrlo tajanstvenim riječnikom rečeno, on će vladati jako dugo. Kaže jedno vrijeme, pa dva vremena i onda još polovicu vremena od toga. Što zapravo to znači? Koja je ta sila malog roka? Koja je ta sila? Da bismo dobili odgovor na to pitanje, prije svega možemo reći da u povijesti, povijest nam kaže da postoji sila koja nedvosmisleno ima sve ove karakteristike koje su tu nabrojane. O čemu se tu radi? Mi ćemo se s tim upoznati u narednom predavanju, tajna malog roka. I eto, zato vam kažem da je jako važno radi kontinuiteta biti nazočan na svim predavanjima. Premda ćemo mi možda sutra ponoviti neke stvari, ali eto, sada moramo stati. Želim vam svima do sutra na večer, ugodnu večer i laku noć. I vidimo se. Hvala lijepo našem predavaču na i večerašnjem predavanju.